Draga braćo i sestre, dragi vjernici, do prije nekih mjesec dana nismo mogli ni zamisliti da ćemo dočekati svetkovinu Uskrsa u ovakvom ozračju. U ove svete dane velikog tjedna i za blagdan Uskrsa, kada su nam crkve najpunije vjernicima, one su u ovom vremenu prazne. Osjećamo se zbog toga žalosni, ali ne doživljavamo to tragično. To čak može donijeti sa sobom i puno dobroga. Naši vjernici, da bi slavili Boga, da bi mu zahvaljivali, molili za pomoć, dolazili su u crkvu. Crkva je dom Boži. U ovo vrijeme to ne mogu. Ali mogu napraviti nešto drugo. Mogu prizvati Boga u svoj vlastiti dom. Da Bog na posebni način bude gost u vašem domu. Bog će to, na to se rado odazvati. Primit će vaš poziv sa radošću. To ćete učiniti vi molitvom u svom domu, čitanjem i slušanjem Božje riječi, pobožnim sudjelovanjem u različitim pobožnostima koje možete pratiti putem radija, televizije, Facebooka ili na neke druge načine. Tako će vaši domovi postati u istinu sveta mjesta, postaće Božje kuće. Možda ćemo u tom smislu vjernički gledano i više dobiti nego što smo izgubili. Mi smo uvjereni da ćemo uskoro uskrsnuti iz ovog stanja uzrokovanog opasnom epidemijom i vratiti se normalnom životu. Sada je potrebno izdržati i podnijeti sve ove uskraćenosti s kojima moramo živjeti. Ali smo sigurni da ćemo nakon svih ovih oblaka doživjeti sjaj sunca. Želim svima vama da i u ovim prilikama kakve jesu, doživite svjetlo i ljepotu Uskrsa, sa uskrsnućem novih nada, novih snaga, novih radosti. Posebno ovo želimo svim bolesnim, svim umornim i opterećenim, svim obeshrabrenim i uplašenim. Isus nam svima poručuje, ne bojte se, ja sam s vama. S tim osjećajima želim svima vama sretan, radostan i blagoslovljen Uskrs.